Na samom pragu petog desetljeća iznenada je ugasnuo život talentiranog fotografa, redatelja i filmskog snimatelja Vedrana Šamanovića. Diplomiravši na odsjeku za filmsko i televizijsko snimanje Zagrebačke akademije dramske umjetnosti, od sredine 90-ih stoji iza kamere nekih od najuspješnijih hrvatskih kratkometražnih, dokumentarnih, igranih, cjelovečernjih filmova. Armin, oprosti za kung fu, što je Iva snimila, Da mi je biti morski pas, samo su neki od njih. Odlika njegova snimateljskog umijeća pomno je fotografsko komponiranje slike, tako dobro uočljivo i na fotografijama koje objavljuju mnogobrojne domaće i strane tiskovine i agencije. Dovoljno za niz uspješnih fotografskih izložbi u zemlji i svijetu. Tajne zanata rado je dijelio na nebrojenim radionicama koje je pokretao. Utemeljio je jedinstven filmski festival u nas, One Take Film Festival, međunarodna smotra filmova snimljenih u jednom kadru. U Zagrebu se održava od 2003. zahvaljujući entuzijazmu Vedrana Šamanovića.